Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji. U našem ciklusu emisija o Bibliji nastavljamo otkrivati novozavjetne spise. Nakon sinoptičkih evanđelja i knjige Dijela apostolska, u današnjoj emisiji progovaramo o poslanicama. I ovoga tjedna s nama je docent doktor znanosti Stipo Kljajić. Hvala vam evo što ste ponovno odvojili vrijeme za emisiju Vjera i nada. Hvala vama na pozivu i pozdravljam sve vaše gledatelje. Uvedite nas u temu novozavjetnih poslanica. Tko su autori tih poslanica, kako su i zašto nastale i kako ih dijelimo? Poslanice kao književna vrsta čine najveći dio novozavjetnih spisa. Kao što sam već, čini mi se rekao, u prošloj emisiji od 27 novozavjetnih spisa, čak 21 zove se ili naziva se poslanicom. Ono što je po prilici sigurno jest da takve poslanice novozavjetne su itekako slične ondašnjim pismima odnosno grčko-rimskim pismima kao što svako vrijeme ima način kako se pišu ili određeni dopisi ili ako hoćete šire pisma, tako su i u vrijeme nastanka novozavjetnih poslanica postojala pravila kako se ona pišu. Tako da u svim poslanicama, gotovo u svim, mogu se s pravom evidentirati određeni dijelovi. Na početku, naravno, dolazi naslovna formula, nakon toga je zahvala, nakon zahvale je središnji dio ili glavna poruka, povodi razlog zbog kojeg se piše upravo poslanica i na koncu dolazi zaključna formula opisa svojim dijelovima. U samoj naslovnoj formuli, dakle u samom početku poslanice, i to je osobito vidljivo kod Pavlovih poslanica, navodi se ime onoga koji piše, koji je pošiljatelj. Pavao samog sebe predstavlja kao Pavao, kao sluga Boži, kao Isusa, sluga Isusa Krista ili na neki od drugih načina. Zatim, kod Pavla imena su pošiljatelja, tko je to još s njim, pa su onda to Timotej, Silvan, Titi ili netko drugi. I ime onoga u komu je poslanca upućena. Pavao najčešće piše crkvi u Efezu, na primjer. Crkvi u Korintu. Ili svetima. Svetima, na primjer, u Rimu. Ili ukoliko se radi o pojedincima, onda on njih oslovljava. Onda zato mi imamo prvu i drugu Timoteja. Vidite, upućena je Timoteju, Titu ili, na primjer, Filemonu. Nakon tog uvodnog dijela slijedi uvodni pozdrav, to je u grčko-rimskim pismima bilo najčešće zdravo ili samo pozdrav. Pavao kombinira uvijek taj pozdrav sa spominjanjem milosrđa, ljubavi i tako dalje. Tako da su neki od tih njegovih uvodnih pozdrava ušli, na primjer, kod nas u misu. Milost gospodna Isusa, Krista, ljubav Boga, Oca i tako dalje, bila uvijek sa svima vama, je zapravo uzeta iz Pavlovih poslanica. Kao na koncu i, i sam završetak njegovih poslanica. Nakon toga dolazi zahvala, neke poslanice nemaju, neke imaju, a one koje imaju, kao na primjer što je prva solunjanima, zahvala obuhvaća više od polovice poslanice. Sad zamislite, imate poslanicu, na početku se kaže tko piše, komu piše, i onda sledi zahvala u biti gdje se već otkriva zbog čega to Pavao piše. Pavao je sretan zbog zajednice koju je osnovao, zato što je ona ustrajna u vjeri i on zahvaljuje njima i zahvaljuje Bogu zbog svega toga zatim ide taj kao što rekoh središnji dio zašto se piše i tu su glavni argumenti i tu su u svim novozavjetnim poslanicama uvijek vrlo konkretni argumenti konkretan problem je nastao i zbog tog konkretnog problema pavao ili netko drugi piše određenu poslanicu i, naravno, nakon toga dolazi zaključna formula ili sam završetak koji se opet kod Pavla vrlo često kombinira sa određenom doksologijom, odnosno gdje on zaziva blagoslov Boga, Oca, Sina i Duha, vidite, Duha svetog doksologija. I čak spominje ono što ćemo mi posle nazvati svetim cijelovom, odnosno šalje poljubac, doslovno, određenim ljudima u zajednici ili čitavoj, čitavoj zajednici. Zašto Pavao uopće piše poslanice? pavao piše poslanice čini mi se prvenstveno zato što želi nastaviti navještaj evanđelja kojeg on inače radi svojim propovijedanjem sada ga želi u pisanom obliku nastaviti ili drukčije ga izraziti to je njegov način komuniciranja sa zajednicama koje je on osnovao jer sve ove poslanice upućene Korinčanima, Filipjanima, Efežanima, Solunjanima, da ih se ne nabrajam, su zapravo upućene kršćanskim zajednicama, malim crkvama, koje je Pavao osnovao. Pavao je prvo tamo bio fizički, tamo je propovjedao i to uvijek po vrlo zanimljivom ključu dolazi u jedno mjesto, propovjeda židovima, u njihovim sinagogama, oni se u pravilu, nažalost, ne obraćaju, onda propovjeda poganima, nevjernicima i oni se obraćaju. I onda se, se formira prva kršćanska zajednica, odnosno mala lokalna crkva. Budući dakle, da ne može biti s njima, on ih nastoji odgajati, pratiti i usmjeravati kroz svoje poslanice. Zato on, kao što rekao u poslanicama u središnjem dijelu, uvijek odgovara na probleme konkretne te zajednice. I zato bi to trebalo imati stalno u umu da je određena poslanica napisana točno toj i toj zajednici zbog njihovih tadašnjih problema, a problemi zajednice u korintu na primjer i zajednice u filipima ili u solunu nisu vrlo često ni slični a kamoli isti pavlo i poslanice dakle nisu kako smatraju neki pa i svećenici neki kompendiji teološki to nije neka, neki teološki traktat gdje bi pavao sustavno izlagao svoju teološku misao pa onda nakon jednog argumenta prelazio na drugi i povezivao ne on naprosto odgovara na one probleme koje muče tadašnje njegove zajednice kojima on piše. Kad govorimo o autorstvu, koje poslanice pripisujemo Pavlu? Pavlu pripisujemo baš njemu, sedam poslanica. To su poslanica Rimljanima, prva i druga Korinčanima, Galačanima, Filipljanima, prva Solunjanima i poslanica Filemonu, kao njegova najmanja poslanica. Drugih šest poslanica to su Efežanima, Kološanima, Prva Solunjanima, Prva i Druga Timoteju i Titu. Nazivaju se Deutero-Pavlovske ili samo Pavlovske. Mi ih prepisujemo Pavlu, premda za neke od njih, kao što su Prva i Druga Timoteju i Titu, gotovo sa 100% sigurnošću znamo da ih nije napisao Pavao. Dakle, one bi se mogle mogle bi se rasporediti tako s bitnom napomenom da njihova kanoničnost ili nadahnutost od duha svetog se ni jednog trenutka ne dovodi u pitanje dakle ako netko kaže da je neka poslanica deutero pavlovska time se ne želi reći da je ona za kršćane manje važna ili da ona nema ispravnu poruku taj dio za cijelo ne nego samo u kontekstu pavla i njegovog autorstva mi možemo govoriti o pavlovim i pavlovskim poslanicama samo u tom kontekstu, da me se ne bi krivo razumijelo. Većinu poslanica, dakle, vežemo uz svetog Pavla. Pa evo, ukratko, predstavite nam njegov lik i značaj za Bibliju, kršćanstvo, crkvu. Lik svetog Pavla je zacijelo jedan od najzanimljivijih, ako hoćete, najenigmatičnijih likova kršćanstva uopće. Ne bez razloga, Pavla se naziva, i to još od početka crkve, drugom najvažnijom osobom kršćanstva. Sad zamislite, dakle, o svih velikih likova kršćanstva, ako je Isus neosporno na tronu, kao najvažnija osoba kršćanstva, i nitko nije ni blizu, ako bi se nekog moralo deklarirati kao drugog, to bi bio Pavlo. Zanimljivo je to iz tisuću razloga, da to nije nijedan od Isusove dvanaestorice, da to nije čak ni Petar kao glava apostola, kao apostolski prvak, nego je to upravo Pavao, čiji život osobito jedno vrijeme, jedna, jedno, vrijeme njegove životne dobi nema s kršćanstvom nikakve veze, osim da on kršćanstvo, kao što znamo ili znate, progoni. O Pavlu se naravno prvenstveno nešto može znati iz samih njegovih dijela, dakle iz poslanica, i iz spomenute knjige Dijela apostolska, koja između ostalog opisuju i jedan dio te knjige i Pavlov život, osobito njegova takozvana misijska putovanja, kojih je bilo, kako mi to računamo, tri. Od ova dva izvora, autentičniji je sigurno izvor njegove poslanice, jer se radi upravo o njegovim dijelima. Pavao je, zahvaljujući tim i drugim izan biblijskim izvorima, dokumentima i arheologiji, naravno, pavao bi bio rođen negdje između 5. i desete vidite između pete i desete ne znamo kada godine u mjestu koje se po svemu sudeći zove tars i to se mjesto nalazi u Ciliciji, to je dakle židovska dijaspora tu bi pavao bio rođen židov je to znamo iz njegovih poslanica sigurno i to ne bilo kakav židov on je farize on je kako sam za sebe kaže porevnosti progonitelj crkve pripada Benjaminovom plemenu, dakle točno se zna onaj, kako je njegovo židovsko podijetlo, i po svemu sudjeći jedno je vrijeme preveo u Jeruzalemu, što i on sam navodi, kod jednog poznatog učitelja koji se zove Gamelijel i učijeći od njega mnogi stvari. Jer je Pavel bio bez imalo pretrivanja jako, jako obrazovan, koliko god on bio stvarno skroman pa govorio kako nije riječiti, kako ne zna baš govoriti, on je vrhunski i govornik i po svemu sudeći vrhunski poznavatelj i jezika i drugih datosti. Dakle, osoba koja poznaje dva svijeta, to je za Pavla možda najvažnije. On je židov rođen u helenističkom okruženju, grčkom. Poznaje židovstvo, semitizam, poznaje helenizam. Poznaje židovsku i vjeru i kulturu, poznaje i grčku kulturu i grčke običaje i poganstvo kao tako. Takva osoba će dobar dio svog života provesti upravo kao židov. Sve do tog famoznog ili poznatog događaja na putu za Damask, gdje Pavao doživljava susret izravni s Isusom Kristom, susret koji se vrlo često opisuje kao Pavlov pad s konja, samo kratko i bez ikakvih dodatnih pojašnjenja nema tu nikakvog konja, ko mi ne veruje, nek uzme i apostolska, pa nek vidi, i Pavao na tom putu nije doživio također ono što mi nazivamo obraćenje. Mi u našoj katoličkoj crkvi imamo čak blagdan, kojeg ja slavim, da se odmah razumijemo, koji se zove obraćenje Svetog Pavla. Ali njegovo je obraćenje bitno drukčije od biblijskog oblačenja, obraćenja, kršćanskog poimanja obraćenja. Jel vidite, u najkraćem, nadam se. Obratiti se znači napraviti potpuni preokret. To se na heblijski zove šub proces. Dakle, ići u jednom smjeru, i onda promijeniti smjer za 180 stupnjeva. U, pojednostavljeno, činiti loše, početi činiti dobro. Ne vjerovati, vjerovati. Biti grešnik, obratiti se. Jel' tako? Postati pod navodnicima svetac. Mi toga kod svetog Pavla nemamo. On je ne, ne vjernik, nego vjernik. I to kakav vjernik? Vrlo... On na jednom mjestu kaže, ne dam nikom ispred sebe. Nisam nikom dao ispred sebe u što se tiče vjere i revnovanja. Tako je zelozan vjernik baš Revan vjernik. Dakle njegovo obraćanje nije u tom smislu riječi. Dakle nakon poznatog događaja u Damasku Pava odlazi u mjesto koje se zove Arabija, nije to Saudijska Arabija današnja naravno, nego je jedan dio Nabateljskog kraljevstva i tamo provodi tri godine koje su iz čitavog njegovog života nama najzagonetnije jer o njima ne znamo ništa. Što je Pavao tamo radio tri godine prema nekim mišljenjima u koje ja ubrajam i skromno svoje, jest da je istraživao kršćanstvo. Je li je prilično teško objašnjivo kako osoba koja je židov, kada se obraća, kada se obrati, premda je obrać, ob, obraćenje uvijek proces, ne da zna nešto o kršćanstvu, neš, ne da nešto zna o Isusu, nego zna bez pretirivanja, više nego bilo tko u to vrijeme. I da to izlaže na tako genijalan način da se mi dan danas divimo toj vrsti vjere i još više toj vrsti teologije. Zato su neka mišljenja, kažem, da ja ubrajam skromno svoje, da je u te tri godine posvetio pripremi sebe, izučavanju i upoznavanju kršćanstva, osobito upoznavanju Isusa, da bi ga onda mogao navješćivati tako kako ga je navješćivao, kao kažem, nitko drugi. Nakon toga, da, da skratim, Pavel odlazi u Jeruzalem, tamo se susreće sa apostolskim prvacima, prvenstveno s Petrom i polako započnije svoje propovjedanje koje u početku nije obojeno nikakvim istinskim ambicijama, nego naprosto Pavel navješta evanđelje propovjedanje. I onda će to malo pomalo, kada je se vidjelo kakav je uspjeh toga, onda će on sve više obilaziti sve više mjesta tamo osnivati, kao što rekoh svoje zajednice i onda ćemo mi to poslije nazivati njegovim misijskim putovanjima. Da je to bilo teško, naravno da jest. Ni zamisliti ne možemo danas kako i koliko. Samo činjenice koliko je puta pavao u zatvoru, koliko je puta ono što on zove u sužanstvu, koliko je puta bičevan i tako dalje. I na koncu njegov život će završiti negdje između 64. i 67. godine. Ovo su bili samo šturi, uistinu šturi, podaci iz njegove kronologije, i čini mi se ako mogu da je jedan od problema pa i kod nas katolika jest što mi podatke iz Pavalog života, osobito s njegovih misijskih putovanja, tako dobro znamo da čak i djecu na vjeronauku učimo o godinama, mjestima pavlovih misijskih putovanja. Čini mi se bilo bi kud ikamo bolje djecu učiti što je to Pavao značio i što znači za kršćanstvo i za crkvu. Kakva je njegova uloga poštujući su važnost ovih čistih informacija. A njegova uloga je naprosto nemjerljiva. Moglo bi se možda reći da je njegova uloga osobito značajna na tri velika područja, područja sa svim podpodručjima. Prvo područje jesu vrlo konkretne osobe koje su postale kršćani na Pavlovo obrađenje. Sad samo napravite, dragi gledatelji, samo letimičan pregled u svojoj glavi svih tih poslanica kojim im Pavao piše, imajući na umi da su tamo osnovane od Pavla kršćanske zajednice sa nemalim brojem ljudi i koliki bi samo matematički gledajući bio tih osoba koji su se obratile bilo na direktno Pavlovo propovjedanje, na njegov direktni navještaj Isusa Krista što je njegova primarna zadaća, bilo preko posrednika. Dakle, ogromna, ogromna količina upravo takvih osoba i koliko je to teško, Pavao vrlo često u svojim poslanicama govori da su to njegova duhovna djeca koju je on, kaže, rađao u porođajnim mukama. Naravno, slikovito govoreći. Da su oni njegov, kaže Pavao, vijenac, njegove zvijezde, njegova nada, njegova slava i tako dalje i tako dalje. Druga važnost ili drugo područje Pavlove važnosti jesu njegove poslanice. To su doslovno novozavjetni uz evanđelja, novozavjetni biseri i po sadržajno i još više literarno. Pavao je i tekako strastveno riječit, koliko god on, kao što rekao Hosebi, bio skroman i ponizan i sebe ne smatrao takvim barem javno govoreći. To je blago iz kojeg mi danas uz evanđelja crpimo zapravo sve važnije stvari u svojoj vjeri odnosno u teologiji. Do samo najbanalnije činjenice, na primjer, najvažniji tekstovi za ustanovljenje Euharistije, su ne pored evanđelja čak, nego prvenstveno Pavlove poslanice. I na koncu, možda treće veliko područje, jesu Pavlovi učenici. I ove poslanice koje mi zovemo Pavlovskim, odnosno Deuteropavlovskim, Pavlovskim, su po svemu sudeći nastale u krugu njegovih učenika, koje njegove misli uzimaju, proširuju, razrađuju, sve zahvaljujući njemu. Već smo spominjali neke, tu je Timotej, tu je Tit, tu je Silvan, to je Akvila, Pristila, čak i rob je jedan onezim koji je napustio svog vlasnika da bi mogao biti s Pavlom. I onda Pavao piše pismo vlasniku tog odbjeglog roba da se prema njemu ne odnosi kao gospodara prema robu, nego da u tom odnosu ugradi upravo ovo kršansko, odnosno bratsko, bratsko poimanje drugoga. Koje su to najvažnije teme Pavlovog dijela? Na vaše pitanje nije baš jednostavno odgovoriti. Zašto? Zato što prvo Pavao ni je na jednom mjestu u bilo kojoj od svojih poslanica nigdje ne kaže što je to središte njegovog navještaja, što je to teološki temelj njegovih propovijedija odnosno njegovog pisanja. Toga naprosto nema. Postoje kao i u svemu raznorazne teorije, ona većinska protestantska jest da je glavna tema svih Pavlovih poslanica opravdanje po vjeri a ne po dijelima zakona. Dakle, da je čovjek opravdan tako što vjeruje, a ne tako što izvršava zakon i živi po zakonu po Božjim zapovjedima, pa onda zahvaljujući svojim djelima on biva spašen. Da pojednostavim. Čovjek se ne spašava dijelima, nego vjerom. Naravno, kažem, pojednostavio sam prilično težak teološki problem. Tako neki bibličari, kao što na primjer Kezeman ili Bauer, naglašavaju upravo to Pavlovo, tu suprotnosti između tijela, što bi bilo nešto ljudsko i nešto loše, i duha, što bi bilo nešto božansko i nešto samo po sebi dobro. Bultman, na primjer, kao možda najpoznatiji protestanski teolog, barem ovdje na, na našem podneblju, po na, na našim područjima, smatra da su dvije glavne teme kod Pavla ljudsko biće prije objave vjere i ljudsko biće pod objavom vjere. Ali svi oni, može se tako reći, smatraju glavnom temom upravo ovu opravdanje po vjeri. Neki drugi prijedlozi da je glavna tema Pavlova tema ili da je to da je središte suprotnost između čovjekove grešnosti i Božije svetosti. Možda bi se ipak moglo reći, ja sam osobno tog mišljenja, da je kristocentričnost Pavlu glavna i osnovna tema. Dakle, sve treba biti usmjereno Kristu. Navještaj Isusa Krista, ili kako Pavao govori, navještaj Evanđelja Isusa Krista je navještaj Krista i sve se naprosto oko toga treba vrtiti. On je onaj koji pavao navještaj. Sad dolazimo do malog problema, a to je kada se kaže da je Pavao izgradio Kristologiju, naglašavajući Krista u središtu svega, onda se može otići naravno u drugu krajnost. A to je da se, želeći s pravom naglasiti Pavlovu važnost, kao najvećeg teologa prve crkve, ako pretjerate, onda naprosto Krist odlazi u drugi plan, a Pavao prvi što je, naravno, posve Nije Pavao izmislio Krista, nego on samo pojašnjava, nadopunjuje, izgrađuje Kristove ideje i misli. U središtu Kristologije nije Pavao, nego je Krista. I s te strane bi trebalo biti i tekako, i tekako opreza. Dakle, cilj, po mom mišljenju, središte Pavlove teologije jest usmjerenost na Krista. Kristo centrizam. Krist u središtu svega. I sad da idemo dalje, njegov križ, njegov sablazan križa, njegov oskrsnuće, opet kao još najvažniji događaj i tako dalje i tako dalje. Predstavite nam važnost pastoralnih poslanica, prve i druge, Timoteju i Titu. Pastoralne poslanice, dakle, kao što ste rekli, prva i druga, Timoteju i Titu, zovu se pastoralnim zato što su upućene prvenstveno voditeljima pojedinih zajednica koji su navedeni, vidite, Timotej i Tit. Dakle, pastirima, odnosno učiteljima. I tamo ih se naširoko upozorava na druge učitelje koji su očito u to vrijeme bili sve popularniji na takozvane krive učitelje koji kaže Pavao, obilaze novoobraćene kršćane i tamo siju ponovno kako se Pavao izražava krivi nauk. Takvim dakle osobama, pastirima određenih zajednica, Pava upućuje svoje poslanice, rekoh Pava upućuje, već smo više puta rekli ponovit ću, Pavlu se pripisuju te poslanice, sigurno je i po stilu samih poslanica i još više po teologiji, u njima izloženoj, da to naprosto nisu Pavlove poslanice, da je teologija, rekli bismo, još razvijenija i nema nekih tipično Pavlovskih mjesta. Na primjer, u Pavlovim poslanicama jedno od poznatijih mjesta jest iščekivanje paruzije, blizog, bliskog Kristovog dolaska i u konačnici kraja svijeta. Toga u pastoralnim poslanicama nema, nego se baš govori o suprotnom. Kako to neće još biti i dok to ne bude, mi moramo raditi. Moramo biti, kako se tamo kaže, pobožni. I obrađuje druge probleme, a to su naravno rivalstvo unutar pojedinih crkava i za nas osobito važno, tu je, je prvo povezivanje karizme i službe. Pa hoće i prije govoriti o karizmama, osobito u prvoj Korunčanima, na primjer. Sada on izrišto povezuje karizmu sa, na primjer, službom biskupa, gdje se tamo spominju prvi put, sa službom prezbitera i tako dalje i tako dalje. One su nastale negdje između početkom drugog stoljeća, ne dakle u prvom, na maloazijskom prostoru, ne znamo sa sigurnošću nigdje, ni kakve su bile točne okolnosti njihovog nastanka. Doktore Kljajiću, hvala vam i na ovom razgovoru. Hvala vama i svako dobro vama i vašim gledateljima. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja sedme od osam emisija posvećenih Bibliji. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, srdečan pozdrav!